Ivana sam čekala 2 mjeseca. Toliko mu je trebalo da me pozove na spoj. Nakon 8 mjeseci sam dočekala prvo. Tata. 7 mjeseci je prošlo dok posao nije stvarno krenuo. A prvu pohvalu od sve krve još uvijek čekam. Uglavnom, shvatila sam da za dobre stvari u životu treba uzeti vremena. Savršenstvo ne treba požurivati. Frank, jubilarna kava.